Pa što se tiče pjesama, ja mogu reći da pišem stalno. Znači, dođe period kad imaš blokadu, kada više ono, jel, treba ti malo odmora, kada se zasitiš. Ali ne znam kako drugi, ali većina mojih kolega i kolegica tvrdi isto, jel, da je nama inspiracija nešto što dolazi, što kaže, u valovima. Većina nas čak i piše i noću. Znači, kad je mir, tišina, e onda riječi dolaze. Ma samo pustite moja sjećanja i snove, a ja nebo za oprost molim za sve njih i neke dane bolje nove. Riječi su ovo pjesme Oprost. Upravo za tu pjesmu 2017. godine na Vukovarskom festivalu pjesmom Protiv zaborava Brođanka Ružica Todorović osvojila je treće mjesto. Jedna je to od 74 pjesme uokvirene u novu zbirku poezije pod nazivom U treptaju tišine. Htjela sam napraviti od svačeg pomalo. Znači, unela sam tu i svoje sukobe, nešto s čim se ja borim, i ljubavne pjesme. Stavila sam jedno poglavlje domoljubne poezije, pa naše dijalektne, evo, kako stariš, jel, srce te vuče tvojim korijenima. Takva je i Dite Slavonsko. Kako srce da umirim svoje kad me vrati u ditinstvo moje, u novo vrijeme, kad je lipo bilo, glavu staviti u bakino krilo. Inspirirana Slavonijom i Ikavicom sve češće piše i takvu vrstu pjesama, no i kratke priče. Zato sam počela raditi, u pripremi mi ova nova zbirka Dite pamti. Znači, to je zapravo zbirka mojih sjećanja iz djetinjstva, istinitih. S adresom u Tomici često boravi i u Sloveniji, a danas je članica nekoliko književnih društava. Književno likovnog društva Rešetari, Hrvatskog književnog društva Rijeka, Kolegium Hergešić, jel? To je Europski dom Zagreb. Voditeljica sam za kulturu Snova Zagreb, Kulturni krug Slavonski Brod. Počasni sam član, kao što vidi se ovdje, od 2012. Stenke, to su pjesnici 20 zemalja. A književni susreti na koje rado odlazi također su diljem Hrvatske, no i u okolnim zemljama. Što mene veseli i što idem svake godine, već dugi niz godina, jel? Lirana Iva Subotica, znači to je društvo za bunjevačko. Bunjevac, naši Bunjevci i Katarina Čeliković, znači za očuvanje naše Ikavice. Evo, ja ću izdvojiti ono koja mi je najdraža, to je ovo priznanje grada Vukovara. I prvo koje sam dobila bilo je 2013. godine. A moje pjesme su u preko 250, ja mislim da sad već ima, što naših hrvatskih, jel, što od društva, što međunarodnih zajedničkih zbornika. Voditeljica je Udruge Kultura Snova u Slavonskom Brodu, a iako je Brođanka kao pjesnikinju više prepoznaju izvan rodnog grada. Desilo mi se nedavno u Krškom, baš kad sam bila, baš dok su ambulante radile, jel, tako da sam sjedila, sestra me prozvala i jedna onako djevojčica skočila i kaže, a jeste vi ona kaj piše, ona pisateljica kaj piše na netu? Kako sam jesam? Onako, bilo mi je neugodno, ali se ja tako ne doživljavam. Doista se ne doživljavam. Dakle, više vas prepoznaju, rekli bi smo, u Sloveniji nego u Slavonskom. Ne, pa mislim, evo, nažalost je tako. Stanje s okupljanjem pjesnika, pjesničkim susretima i promocijama knjiga dodatno je pogoršala epidemija koronavirusa. Stoga je Ružica, kao i brojni spisatelji, na čekanju što se tiče službene promocije nove knjige. Prostor se ima, volja se ima, želja se ima. Čekat moramo. Pisanje je način života, no izdavanje knjige težak, mukotrpan i skup posao. Ružici je u svemu pomogla općina Pocrkavlje, bez koje se, kaže, ne bi niti upustila u cijeli projekt. U pripremi je sada i nova knjiga u kojoj će čitatelji upoznati i njezinu pripovjedačku stranu. U međuvremenu, bez obzira na sudjelovanja na festivalima, priznanja i nagrade, Ružica otkriva što joj je ipak najveća nagrada. Kad vidim osmijeh, kad vidim da neko zaplače, kad se nađe u mojoj pjesmi. Jer bez emocija svaki je posao u životu uzaludan.